Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Zbog velikog interesa naših gledateljica i gledatelja, večeras ćemo cijelu emisiju posvetiti jednom skandaloznom primjeru kako se zapravo gubi rat nakon što smo ga dobili na bojnom polju, na onom izdavačkom, reći ću, nekulturnom i neznanstvenom. Tema je, pogađate, skandalozna, šokantna knjiga, zapravo velikosrpski pamflet Koste Nikolića, srbijanskog, kako oni kažu, istoričara, Krajina 1991. 95. godine. Kad kažem Krajina, stavljam to naravno u navodne znake i napominjem takozvana. Za razliku od same knjige gdje ta riječ nije u navodnicima, gdje se u navodnicima stavlja riječ domovinski rat, koju nikako da ne izusti iz svojih ustiju Milorad Pupovac i još k tome pišu malim slovom. I sve je to očekivano od Pupovca, ali da to sve plaća Vlada Republike Hrvatske, neki će reći i to je očekivano. To je zapravo šokantno i nevjerojatno. Večeras o tome razgovaramo sa više sugovornika, a prvo ću u našem studiju pozdraviti cijenog profesora suvremene povijesti i koordinatora odbora Domovinskog pokreta, doktora Josipa Jurčevića. Gospodine Jurčeviću, dobra vam večer, dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima Bujice. Uživo imamo i uključenje iz Gračana, točnije Puntijara, gdje svoju drugu knjigu o hrvatskim povijesnim istinama završava Tihomir Dujmović i ima iznimnu potrebu prokomentirati ovakav pamflet kakvom smo na udaru i koji financira se pa pod neformalnom šapom omiljene Plenkovićeve gospođe ministarke Nine Obuljen, dok naravno za istinu o našoj povijesti, bližoj i daljnjoj, onoj iz Domovinskog rata i nekih drugih ratova, novaca nema. Također, vidjet ćemo kako se povlače skandalozni udžbenici iz povijesti za naše gimnazijalce. O tome govori i veliki tekst u novom broju Hrvatskog tjednika, čiji će se glavni urednik Ivica Marijačić uživo i bez cenzure javiti u emisiju iz Zadra nešto kasnije, nakon Dujmovića. Ali ajmo sada prvo na uvodni prilog koji je pripremila Andreja Jelena Barešić, a ona je danas bila i na preskonferenciji u Hrvatskom državnom saboru, gdje se novinarima ovim povodom obratio gospodin Stipo Mlinarić Ćipe, zastupnik Domovinskog pokreta, koji je na aktualnom satu premijeru Plenkoviću poklonio knjigu koju je financirala hrvatska vlada, a on za to nije znao jer ima, kako sam kaže, velikog povjerenja u Milorada Pupovca i ono što Pupovac radi. Gospodine Plenkoviću, ovu knjigu sam kupio 50 metara od HDZ-a kod džamije. Ovo je veliko srpska propaganda koju ste vi, gospodine Plenkoviću, platili preko Srpskog narodnog vijeća i Ureda za manjine Vlade Republike Hrvatske. Ova knjiga je tiskana u Kragujevcu s našim novcima i dovežena vamo da se prodaje u Hrvatskoj. Zato ste vi odgovorni. Ovo je vaša koalicija. Ovo su ljudi s kojima sjedite u vladi, koji misle i danas vjerojatno da sam trebao biti u Nišu i da smo bili, znate kojim imenima nazivaju nas ustašama i u ovoj knjizi. Ja ću vam je pokloniti. Hvala vam lijepa. Nakon što je zastupnik Domovinskog pokreta Vukovarac Stipo Mlinarić Ćipe na saborskom aktualcu Andreju Plenkoviću poklonio skandalozni velikosrpski pamflet pod nazivom Krajina od 1991. do 1995. koji je financirala aktualna vlada, premijer se pokušao obraniti tvrdnjom da nije znao za spornu izdavačku djelatnost Pupovčeva SNV-a. Ja za ovu knjigu nisam čuo, nisam je vidio do sada, ne znam što u njoj piše. Unatoč navodnom neznanju, Plenković i dalje ima puno povjerenja u nacionalne manjine i njihove predstavnike, a posebno one iz SDSS-a, čije ruke mu donose većinu u parlamentu. Postoji načelno povjerenje dobrog uključenja svih nacionalnih manjina u politički i društveni život Hrvatske. Od toga nećemo odstupiti, vi možete govoriti što god hoćete, ali mi od toga odstupiti nećemo. O knjizi tiskanoj u Kragujevcu na čak 722 stranice, čiji su izdavači Fraktura i SNV,
Bilo je riječi i na današnjoj preskonferenciji Domovinskog pokreta u Hrvatskom državnom saboru. Zanimalo me hoće li se očitovati ili vlada, ili vladin ured za nacionalne manjine, ili hoće li se očitovati Ministarstvo branitelja na postavljeno moje zastupničko pitanje direktno Andreju Plenkoviću. Naravno da Andrej Plenković ne može sve znati. Zato sam upustio 48 sati da vidim hoće li itko reagirati. Probao sam naći u uredu za financiranje nacionalnih manjina, probao sam naći koliko je novaca izdvojeno za ovaj pamflet velikosrpski, naravno da nisam mogao naći. Doslovce je šokantno da jedan od ureda Vlade Republike Hrvatske, u ovom slučaju onaj za nacionalne manjine, financira tiskanje skupog pamfleta u kojem se Domovinski rat dovodi u pitanje i namjerno piše malim početnim slovom, te stavlja u navodne znake. A teroristička okupatorska takozvana SAO Krajina tretira se bez uporabe navodnika, kao država i pravna činjenica. Ako uzmemo kako se vlada Andreja Plenkovića odnosi prema proslavi Oluje, ja samo mogu ustanoviti da se on zapravo 100% slaže sa ovom knjigom koju je Andrej Plenković platio. Knjiga Koste Nikolića promovira narativ prema kojem je Domovinski rat završio zločinačkom Olujom. A ako je moderna Hrvatska utemeljena na vrijednostima proizašlima iz Domovinskog rata, koje autor naziva zločinima, onda je Republika Hrvatska zločinačka tvorevina i samim time nema pravo postojati. Imamo problem sa izjednačavanjem žrtve i agresora. A ova knjiga to čini, u stvari čini i više. Zapravo ispadamo mi agresori. Milorad Pupovac se služi sa perfidnim stvarima. To je isto ko da je rekao ne bi ljudi bili ubijeni na Ovčari, 262 ranjenika, među njima i moj brat, da se nisu branili. To on postavlja tako, to ova knjiga postavlja tako. Kad već Andrej Plenković govori da nije znao za sporni SNV-ov pamflet, mnogi smatraju da je za neprijateljsku aktivnost Milorada Pupovca ipak morala znati njegova ljubimica Nina Obuljen. Nije nikakva tajna da gospoja ministarka doslovce milijunima već godinama obasipa upravo Serdarevićevu frakturu, izdavačku kuću koja je u ovom slučaju partner Pupovčeva SNV-a i naručitelj kragujevačkog pamfleta. Pa nemamo mi nekakvo Big Brother veliko oko koje će pratiti kako će svaki cent, svaki euro ili ranije lipa ili kuna biti potrošen. To mi ne znamo. Nismo vlada cenzora koja zna kako, ko i što od manjinskih organizacija financira koji projekt i koju knjigu tiska i koga troši. Dok Andrej Plenković sa saborske govornice zastupniku Mlinariću posprdno docira kako u Hrvatskoj pod njegovom vlašću nema cenzure, resorna ministrica na razne perfidne načine itekako cenzurira mnoge hrvatske autore, koji zaista zaslužuju javna sredstva za promicanje istine o Domovinskom ratu, našoj bližoj i daljoj povijesti, a u nemilosti su hrvatsko-srpskog trgovačkog režima. Gospodine profesore, na početku, zna li u ovoj državi uopće itko išta? Ja mogu i ne moram Andreju Plenkoviću vjerovati da je za ovo znao. Saznao je od Čipe. Pitanje je ima li i dalje onda Pupovac njegovo povjerenje ili je sad s ovim iznevjerio ili se slaže sa tim tezama. Drugo, pa postoje mehanizmi unutar svake ozbiljne države. Ja ne vjerujem da bi recimo u Izraelu premijer za nekog ko negira holokaust rekao nisam znao, a da onda prođe bez ikakvih posljedica. Je li moguće u ozbiljnoj državi objaviti nekakav takav pamflet da Izrael plati recimo nekom negatoru holokausta i da bez posljedica prođe ministrica kulture, ministar znanosti i da uopće premijer može reći nisam znao? Je li bi to promaklo izraelskim institucijama, njihovim službama i tako dalje? Ne samo Izraelu, nego bilo kakvoj, čak poluuređenoj državi to nikako ne promiče. I zapravo zapanjujuće je ovo što govori gospodin Andrej Plenković, da on ne zna. Dakle, ja sam njega davno nazvao neprosvjećenim apsolutistom, on zaista je u velikoj mjeri neznalica što bi se reklo, ali svaki sustav je tako ustrojen da zapravo zadnji cent se znade gdje i kako se troši.
Međutim, mi smo tako daleko otišli u ovom veleizdajničkom procesu da je ova knjiga samo jedna od već gomile logičnih posljedica. Sjetimo se 2015. filma 15 minuta masakr u dvoru, jedne goleme krivotvorine koja je napravila i dalje radi takvu štetu Hrvatskoj, gdje je Hrvatska optužena za jedan najteži zločin, gdje je 95. gdje Hrvatske vojske u tom trenutku uopće nije bilo. Međutim, hrvatskim novcem, i možda evo, to isto treba naglasiti, nije to novac Andreja Plenkovića vlade, to je naš novac. Tako dakle, da on zapravo na skandalozan način, sramotan, veleizdajnički, rekao bih, troši naš novac, jer ništa on ne plaća u smislu da je nešto zaradio, nego dakle to plaća našim novcem, to plaćamo mi hrvatski državljani, porezni obveznici. Knjiga je tiskana u Kragujevcu. Pa ja ne vjerujem baš da za ovako jedno debelo izdanje od 700 i nešto stranica nije bilo mogućnosti niti zainteresiranih u Zagrebu i okolici. Osim toga, ako uzmemo u obzir transport od Kragujevca do Zagreba, to bitno poskupljuje. Već takve obične tehničke činjenice sugeriraju jasno da se nešto prikrivalo, a vi ste knjigu prolistali, proučili. Zapravo, što vas je najviše zapanjilo, gospodine profesore? Pa nije, kad dobijem knjigu, i to je nekakva znanstveno pravilo, prvo pogledate literaturu, izvor i literaturu. I ovdje nema jednog izvora, to znači autor za ovu knjigu, prema njegovom popisu od traga koji je naveo na kraju knjige, nije koristio ni jedan arhivski izvor, nego je samo da bi konstruirao ovaj pamflet. On je koristio određenu, biranu, ciljanu literaturu, znači on nije ovdje postupao kao istraživač, iako piše u njegovom životopisu na raznim stranicama u Beogradu na ćirilici, da je on znanstveni suradnik Znanstvenog instituta za historiju, odnosno za povijest u Beogradu, ali da bismo vidjeli o kakvom se autor radi, u Srbiji ga tretiraju i smatraju, i to je bez zadrške, čovjekom koji zagovara rehabilitaciju i sudjeluje u rehabilitaciji četničkog pokreta. Objavio je knjigu sa drugim čovjekom sličnog profila, Dimitrijevićem. Zajednički su objavili knjigu o Draži Mihajloviću i još nekakve slične knjige. To znači on služi režimu u Srbiji, velikosrbijanskom, da se rehabilitira četništvo. Oprostite, neću vas prekidati, ali ako sam ja sad to dobro čuo, vi dakle tvrdite da je, tako ispada, da je vlada Andreja Plenkovića dala novac i financirala knjigu kojom se negira karakter Domovinskog rata, napada Oluja i tako dalje, i da su financirali knjigu protiv Hrvatske i protiv Domovinskog rata, čiji je autor lik koji je rehabilitirao četnika Mihajlovića. Dakle, Plenković je financirao izdanje tipu koji je rehabilitirao Dražu... Sa našim hrvatskim novcem. S našim hrvatskim novcem financirana knjiga protiv Domovinskog rata, autor knjige je rehabilitator Draže Mihajlović. Da, to piše na službenim stranicama u Beogradu, bilo na Wikipediji, ili sve informacije koje možete dobiti vrlo jednostavno preko interneta gospodinu Nikoliću, Dimitrijeviću, ali gospodinu Nikoliću. Dakle, upravo to naglašavaju. I da ga u javnom životu Srbije su mu dali nekakav pridjev, dakle da je rehabilitator četničkog pokreta, isto tako režima, kvinsičkog režima Milana Nedića. Isto tako da se bavi negiranje holokausta ili umanjivanje zločina koji su počinjeni, iako je poznato da je, i to je čak filmskom kamerom zabilježeno, da je Srbija bila 42. prva zemlja u okupiranoj Europi koja je objavila da je potpuno riješila židovsko pitanje. To znači da su 42. već se hvalili na velika zvona, jel, kako su konačno riješili židovsko pitanje u Srbiji. U ovoj knjizi, koliko sam shvatio, a razgovarali smo dakle, i prije emisije... Takva osoba se financira i takve osobe, dakle sve, najvažnije je da je to da se financira sve što je protu Hrvatske. On vještim zapravo kombiniranjem, ili ne vještim, jer smo ga prokužili, svojih osobnih stavova tretira Domovinski rat kao nešto što je malim slovom, što je bez navodnika, krajinu kao pravnu činjenicu, i onda se
poziva na neke izvore u Hagu i tako dalje. Ne, ne poziva se ona izvore. Odnosno na izjave nekih novinara. Ne, on se poziva samo na knjige. Dakle, on se poziva na knjige iz kojih naravno vadi ono što mu odgovara. To znači on nije otišao, niti to piše, otišao na stranice Haškog suda gdje je sva dokumentacija pa tamo nešto istraživa. Druga činjenica koja je zanimljiva je da je on, što mu piše u znanstvenom životopisu, on je stručnjak za Kraljevinu Jugoslaviju i Drugi svjetski rat. A ovdje se bavi razdobljem o kojem, dakle, za koje nije stručnjak i onda je očito da ima sasvim drugu funkciju, a ne znanstvenu, istraživačku ova knjiga. Dakle, nema jednog, on nije naveo niti jedan izvor koji je koristio. To znači on se nije tom temom niti istraživački bavio, nego je dobio zadaću da napravi jedan ciljani za hibridne svrhe, hibridnog ratovanja, jedan ovakav pamflet, da uzme novce iz Hrvatske, da ti novci završe i u Kragovici i druge, da se podijele u tom etnom biznisu. Ali možda i nije slučajno izabran revizionist iz Drugog svjetskog rata, bez obzira što je Pupovac više partizan. Radi se o sljedećem. Njihova srpska taktika je bila i nezavisnu državu Hrvatsku proglasiti zločinačkom tvorevinom, pa su onda, ako je istina da smo pobili, što je naravno laž, 700.000 Srba, onda je to zločinački narod koji uopće ne zaslužuje tom logikom svoju državu, pa onda ako je u Oluji eliminirano ne znam koliko stotina tisuća opet Srba, kao što oni govore, zapravo poraženo, onda je i Hrvatska država, za koju mi govorimo da je nastala na vrijednostima Domovinskog rata, oni kažu nastala na zločinu i tom logikom opet mi nemamo pravo ni na modernu Hrvatsku državu. To je poanta te neprijateljske aktivnosti Pupovca i njegovih pisaca, rehabilitatora Draža Mihajlovića iz Kragujevca i Beograda. Velikosrbijanski projekt od početka, tamo još od prve polovice 19. stoljeća, kad se to može barem od načrtanija pa nadalje pratiti, bez obzira o kojoj se politici, kojoj se vlasti radilo, oni su već tamo nakon balkanskih ratova odustali od svoga širenja u smjeru juga ili istoka i idu na širenje u smjeru zapada, to znači na prostor današnje Bosne i Hercegovine i Hrvatske. I cijeli njihov institucijski sustav je u funkciji toga. Tako da je ova knjiga samo jedna kap, rekao bih, u tome moru od više od 100-150 godina te doktrine, jel, agresivne u smjeru zapada i glavna teza i tada i prije, jel, da Hrvati su zapravo Srbi ili jedno pleme Srba i tako dalje, otimaju nam jezik, književnost i sve drugo i to se može opet pratiti jednako dugo da se to radi tako sastavno, a onda da bi se to potkrijepilo i da bi se takav neki narativ proširio diljem svijeta, kako su kontrolirali i prvu Jugoslaviju i drugu, a sada još više kontroliraju, nažalost, i proračun Republike Hrvatske, kao što vidimo. Dakle, glavna je teza da Hrvati ne zaslužuju državu i onda se zapravo i suvremena Republika Hrvatska poistovjećuje u potpunoj mjeri sa ustaštvom, sa NDH, dakle sa totalitarnim sustavom. I taj narativ, kao što vidimo, prevladao je ne samo u Hrvatskoj, ne samo u ovoj produkciji koja ide iz Beograda od srbijanskih znanstvenika, nego kad pogledamo literaturu koju pišu sveučilišni profesori u Hrvatskoj, od Golštajna, Jovića, Jakovine i tako dalje. Dakle, sve ono što financira se u Hrvatskoj državi naglašeno je protu Hrvatsko, briše se sva postignuća, veličanstvena postignuća u svakom pogledu od 90. godine, to znači Hrvatskog domovinskog rata, koju ja s punim pravom nazivam i uspoređujem sa onom mitologijom stare Grčke, dakle herojsko doba hrvatske povijesti, jer zaista tada nismo imali nikakve šanse niti izglede za obraniti se, jer sve oružje, da ne govorimo o politika, diplomacija i drugi resursi su bili na strani velikosrbijanskog agresora, ali oružje, jel, koje kapitalno i odlučuje zapravo kako će završavati suvremeni ratovi. Čak 220.000 komada teritorijalne obrane Račan je izručio između dva izborna kruga velikosrbijanskom agresoru. Dakle, Hrvatska je morala nužno po svim predviđanjima, planovima biti poražena. Međutim, mi smo se obranili, poremetili sve interese koji nisu željeli samostalnu Hrvatsku, a pogotovo velikosrbijanski interesi. I od 90. odmah možemo pratiti taj proces i unutar Hrvatske, kako se sve to skupa pokušava vratiti nazad. Iako smo iznudili međunarodno priznanje zahvaljujući već krajem 91. godine, a pogotovo je bila ključna Vukovarska bitka u kojoj je slomljena kralježnica srbijanskog agresora. U međuvremenu smo proveli rat za vojarne. Čak dok traje obrana Vukovara, vođeni smo prvu, i to nakon Oluje po veličini oslobođenog teritorija, najveću osloboditeljsku operaciju u zapadnoj Slavoniji. I tada su ti interesi shvatili, dakle, da se Hrvatska ne može poraziti i išli su na to
vrlo uvjetovano priznanje koje je Hrvatska opet se morala do tijekom oslobodilačkih operacija, reintegracije okupiranih područja, što je opet pokušava se na neki način problematizirati i Dejtonskim sporazumom, Erdutskim sporazumom koji je vezan sa Dejtonskim i tako dalje. Dakle, možemo cijelo vrijeme od 90. nadalje pratiti te silnice međunarodne velikosrbijanske, ali ono što nas najviše zabrinjava, ključne dakle, činjenice koje se događaju protiv Hrvatske, događaju se neprekidno unutar hrvatskih institucija. A veliko ubrzanje su dobile nakon 2000. godine, jel? I simbolički taj proces se zove proces detuđmanizacije, a Franjo Tuđman je od 90. godine u nizu medija i znanstvenih radova u Hrvatskoj, da ne govorimo u Srbiji, proglašen ustašom, jel? Iako je u Drugom svjetskom... Jasno. Dakle, idemo sad, da ne pukne nam veza, idemo sad do Puntjera, do zagrebačkih Gračana, gdje nas čeka naš ugledni novinar i publicist, naš kolega Tihomir Dujmović. Gospodine Dujmoviću, dobra vam večer. Evo, Dujmović upravo završava drugi nastavak hrvatskih povijesnih istina, pa ga nismo htjeli previše smetati, ali hvala vam lijepa što ste izdvojili nešto vremena da prokomentirate i ono što rade, reći ću, hrvatski neprijatelji, ali s hrvatskim novcem, dok vi ovo radite sa novcem dobrih ljudi iz hrvatske dijaspore, a ne iz budžeta, niste Pupovac. Gospodine Dujmoviću, vidjeli ste za ovaj skandalozni pamflet, čuli ste za njega, prodaje se eto blizu HDZ-a tamo kod džamije u frakturi jednoj knjižnici, jedne izdavačke kuće koju obilato donira i potpomaže aktualna ministrica kulture Nine Obuljen. Dobio sam evo podatak da je i taj prostor gdje se prodaje ova knjiga, prostor te knjižare, da je to također financirala Nina Obuljen, a inače 185 primjeraka raznih izdanja po punoj cijeni Ministarstvo kulture otkupljuje od frakture. Baš me zanima koliko će ovoga otkupiti. Kako vi gledate na ovaj skandal? Da, poštovanje i veliki srdačni pozdrav svim vašim gledateljima i naravno profesor Jurčeviću i vama. Uhvatili ste me baš na jednom sastanku, pri kraju je detaljiziranje priprema za drugu knjigu Hrvatske povijesne istine, drugi dio. To je ovo što radim na Z1 teme od 90. do praktički danas. Ukoričit ćemo i te najzanimljivije razgovore. More tema, more povijesnih istina o kojima se zapravo ne zna ništa. Mislim da je vrijedno ostaviti to u papiru, pa uvijek će netko jedan dan uzeti tu knjigu i doznati nešto i o pravim povijesnim istinama. Krajina knjiga koju smo otvorili prošli tjedan u pres klubu Ivice Marijače, dr. Hebrang i dijelom odvjetnik gospodin Olujić, zapravo prvi put je progovoreno otvoreno u tom pres klubu o toj knjizi, to je jedna spektakularna, besramna stvar na kojoj nije bilo nikakve reakcije, to je ono što je zapravo najstrašnije. Virtuozno ciničan i sarkastičan odgovor premijera Mlinariću Čipi, zastupniku koji ga je pitao o toj knjizi, vidno uzdrojan na rubu, rekao bih, suza i bijesa. On mu je hladno odgovorio da ne postoje nikakvi cenzori koji zaustavljaju knjige. Odgovor je besmislen. Naravno da postoje cenzori, naravno da ne možete bilo koju knjigu tiskati, a pogotovo ne uz potporu ni manje ni više nego vladinog ureda za manjine i ljudska prava. To je dvije sobe dalje od premijera. Tim novcem je tiskana knjiga koja veliča Krajinu do neprepoznatljivih ovoga razmjera. Knjiga je pisana kao zapravo tobože nepristrana analiza borbe dvaju nacionalizama, doslovno tako piše i u predgovoru i u pogovoru, i na koricama. Dakle, to je jedan pamflet, to je jedan velika pobjeda srpskog sveta. Vučićevi ljudi imaju razloga otvara šampanjac, jer u sred Zagreba, na 100 metara od HDZ-a, uspjeli su tiskati i prodaju knjigu koja veliča kao nikad do sad nijedna knjiga Milana Martića i četničku okupaciju i pokušaj okupacije trećine hrvatskog teritorija. Mi smo došli, nažalost, do tih relacija da se moramo na ovaj način boriti protiv nečega što je zapravo nepojmljivo, neshvatljivo. Treba pogledati kako je ta gradacija tih užasa, a tobože uključivosti, jel?
naše u evropske, jer svi koji prigovaramo toj koaliciji, mi smo neuključivi bestijalni desničari koji ništa ne razumiju. Našao sam baš kopajući po starim tekstovima, pripremajući se za ovu knjigu, jedan tekst gdje sam pisao o reakciji Penave iz Vukovara kad je prosvjedao prije par godina da učenice srpske nacionalnosti ne ustaju u Vukovaru u školama kad svira hrvatska himna. To je prošlo naravno potpuno nezapaženo, nezabilježeno, više se niko toga ne sjeća. Od toga do onih vijenaca koji su naravno bacani Srbima koji su stradali za vrijeme okupacije Vukovara i zbog okupacije Vukovara. Došli smo sad i do ove knjige Krajina. Pred nama je 40 srpskih centara. Možete si misliti što će biti 40 srpskih centara uz potpunu logističku podršku srpskog sveta. Dakle, to što nama prijeti u tom kontekstu, to, ta lavina, taj kamen koji se zakotrljao, na koji niko ne reagira, to je nešto zastrašujuće. Na svu sreću čekaju nas izbori za nekih pola godine, plus minus mjesec, dva, pa ljudi mogu birati. Ako žele još knjiga poput ove o Krajini, ako žele da za idući 5. i 8. policija uhičuje Skeju i čelnike 4. gardijske, ako žele ponovne provokacije u Vukovaru, ako žele sve ono što se je do sad događalo, uključujući ovo neustajanje na sviranje hrvatske himne, onda mogu glasati za kombinaciju koja je već deklarirana. Nismo čuli nikada, dakle, kad Plenković govori o tome da desnica nije za uključivost manjina, to je naravno bestijalna laž. Ja mislim da je svaki normalan konzervativni političar, pa i novinar, za to da ljudi, uvijek o tome govorim, ljudi koji razumiju, podržavaju, brane i zagovaraju hrvatsku državu i hrvatske nacionalne interese, kao što je vukovarski branitelj koji promovira potrebu za stvaranjem Hrvatske pravoslavne crkve, kao što je to nekad bio Srećko Bijelić, i tako dalje, i tako dalje. Niko nema protiv ovoga uključenja takvih ljudi srpske nacionalnosti u bilo koju razinu hrvatske vlasti. Da pače, ali kad mi govorimo u ovim kategorijama, kad živimo u ovim realnostima, kad to znači da se novac odvaja za ovakvu knjigu, onda mislim da ljude treba, to nam je jedini zadatak novinarima, ljude upoznati sa istinom, vidjeti gdje živimo, vidjeti do kojih relacija to ide, prelistati srpske novosti zadnjih 20, 30, 100 brojeva i konstatirati da nikad nigdje, Andrej Plenković jednu jedinu riječ nije progovorio niti protiv jednog jedinog teksta, ima ih dnevno 5 ili 10 koji izravno pljuju u lice hrvatskom narodu. Gospodine Dugoviću, ako želite takve novine, takve... Da, htio sam vam reći ovo kad govorite o manjinama. Naravno, zamislite kako bi reagirao recimo Beograd da Vlada Republike Hrvatske dopusti i da sredstva prijateljima, i to osvjedočenim prijateljima Albancima, o tome kako su se dragovoljno borili za Hrvatsku, za interese Hrvata u BiH, recimo Kiki Čolaku, pa su se otišli boriti i kao pripadnici oslobodilačke vojske Kosova na Kosovo, za nezavisnu državu Kosovo. To bi se cijela buka digla, ali znači i to su manjine. I onda Plenković vješto manipulira kad kaže da su ljuti desničari protiv manjina. Naravno da nisu, ali ovdje postoji jedna nevladina organizacija, to može zapravo vladina, SNV, jedna politička stranka SDSS, i to nije čak ni cijela srpska manjina. Ali, pitanje za vas, ono što je također vrlo zanimljivo, vidjeli smo na prijemu SNV-a Grlića Radmana, ministricu Obuljen, i sad kada je profesor Jurčević u studio otkrio da je autor knjige, ove sad Krajina, takozvana, ujedno rehabilitator Draže Mihajlovića, on je sa Bojanom Dimitrijevićem koautor knjige o rehabilitaciji četničkog vojvode Mihajlovića. Šta se onda čudimo mlakim ili nikakvim reakcijama Ministarstva vanjskih poslova na otvaranje muzeja četništva i Draže Mihajlovića biste preko puta katoličke crkve u Beogradu, kada eto ta ista vlada financira knjigu autora koji rehabilitira Mihajlovića? Ne, besramno. To je stvar, je prešla svaku mjeru i prešla je svaku granicu. Mislim da je, velim, na nama novinarima da ljude upoznamo sa tom činjenicom, da spojimo 2 i 2, da ovu knjigu i čitav niz sličnih provokacija, nema ih malo, jednostavno povežemo i objasnimo ljudima, gledajte,
Plenković kad govori o nastavku koalicije, o obaveznom nastavku koalicije, bez ikakvih ograda, dakle nema ograda, nikakvih ograda, to ne znači drugačije srpske novosti, to ne znači ne tiskanje ove knjige. Dakle, mi možemo očekivati u sljedeće 4 godine, 10, 15, možda 30 ovakvih ili sličnih knjiga. Možemo očekivati samo još gore brojeve srpskih novosti i to sve s potpisom Andreja Plenkovića. Dakle, koalicija koja se najavljuje, HDZ-a i SDSS-a, bez ikakvih ograda, bez jedne jedine rečenice, znači da u sljedeće 4 godine ćemo, ako do te koalicije dođe, sasvim sigurno gledati istu ovu razinu, ne antihrvatstva, nego zapravo četništva. Što se čudimo djeci iz Srbije koja dođu ovdje sa četničkim šubarama, ako ovdje se tiskaju knjige novcem Hrvatske države? Pa svako normalno će reći o čemu govorite. Pa vi najprije riješite te relacije doma, onda nama nešto prigovarajte. Ovdje je pripušteno sve do kraja. Lepa brena na državnoj televiziji. Gospode Dujmoviću, svaka dva mjeseca Čulibrk na... Da, pričali su o čarapama. Svaka dva mjeseca Čulibrk na Hrvatskoj državnoj televiziji, bez ikakve ograde. Da, i to su pričali o čarapama i to radila novinarka koja je prije toga cenzurirala naše reprezentativce da ne pjevaju Thompsonove pjesme. Ali dajte mi ovo, ovaj modus operandi mi je zanimljiv. Vi kao čovjek koji se bavi izdavaštvom i autor je mnogih knjiga. Knjiga je tiskana u Kragujevcu za hrvatski novac i tu sam nanjušio onaj modus operandi riječki, kada je Rijeka svojedobno bila takozvana europska prijestolnica kulture, kada su opremu za bine i tako dalje iznemljivali iz Novog Sada, baš kao da u Hrvatskom primorju nema takve opreme i tako dalje. Dakle, to je nekakav etnički inženjering na području takozvanog regiona, nekako novo ekonomsko, zapravo koruptivno, ponajprije bratstvo i jedinstvo. Da, gledajte, hrvatska okupacija u kontekstu srpskog sveta je po mom mišljenju maksimalna. Ona može bildati neke relacije ovoga, ali mislim došli smo do kraja. Nema dalje. Ovo je apsolutno dno. Vi ste u Rijeci imali, dakle, hrvatsko-srpsku predstavu o Rijeci, predstavnici kulture. Dakle, cijela priča koja je išla van, kompletna produkcija je bila zapravo hrvatsko-srpska, a glavna tema u Rijeci je bila petokraka. Dakle, to je jedno, nemate jednog filma, dakle, ne postoji produkcijski film ozbiljniji koji nije koprodukcija sa Srbima. Vi imate, ja to stalno govorim, vi, dakle, kad studirate Akademiju dramskih umjetnosti, kao student 5 godina, isključivo, samo jedino, gledate predstave i surađujete u Beogradu, Sarajevu, Podgorici i Skoplju. Vi na taj način odgajate janičare jugoslavenstva. Ti ljudi ne vide predstave Poljaka, Čeha, Austrijanaca, Njemaca, Talijana, ništa. Dakle, ta okupacija je otišla preko svake mjere. Dakle, srpski svet se zapravo poostvario. Crna Gora je pala, Bosna i Hercegovina je okupirana 50%, jednom nogom su Srbi već vani. Pitanje je kako izvesti ovaj završni udarac, neće biti lako, ali na tome će definitivno raditi. U Vojvodini Hrvati su pred nestanjem, opet šutnjom Zagreba. Pa Srbi su uveli Bunjevce kao naciju, Bunjevački kao jezik. Jedne jedine riječi nije progovorio Andrej Plenković oko toga. Pa to je trenutak za povlačenje veleposlanika. Dakle, potpuno je Vojvodina je nestala. Hrvatska manjina u Crnoj Gori u funkciji je velikosrpske vlasti u Crnoj Gori i sad dolazimo u Hrvatsku. U Hrvatskoj imamo Čulibrka svaka dva mjeseca na televiziji, lepu brenu na Hrvatskoj televiziji kad god treba, knjiga Krajina je ovdje, 40 centara tek što nije osvanulo, dakle, srpski svet je, vrijeme je za šampanjac u Beogradu, uz dušnu pomoć Zagreba, ta priča se ostvaruje, ona nema ovu, kako bih rekao, vulgarnu dimenziju kao u BiH, ona je nešto mekša, ali zato ništa manja i ništa manji utjecaj svega toga nije. Još 4 godine ovoga od Hrvatske neće realno ostati ništa. Gospodine Dujmoviću, hvala vam lijepa na javljanju iz Puntijera. Hvala vam lijepa, želim vam uspjeh u pripremi drugog nastavka knjiga Hrvatske povijeste istine. Doviđenja i svako dobro. Gospodine Jurčević, evo, možete prokomentirati. Čak su Čipu napali, mislim da je riječ o onom Boriću iz HDZ-a, da reklamira knjigu. Pa čekaj, čovječe Boriću.
Pa da nisi ti dao novac i tvoja većina, ne bi Čipe imao o čemu razgovarati niti vam što zamjeriti. Ali Borić je od onih lokalnih, samodopadnih uhljeba kojim je važno da je knjiga debela, da ima debele korice, da mu lijepo stane. On misli da knjige služe ono za poziranje na policama, skupljanje prašine. To je pravi lokalni HDZ-ovac. Ma dobro, ali sve njihove reakcije u Saboru kad se gleda, one su organizirane i svatko je dobio šalabahter što mora reći i vjerojatno je to naučio i to izrecitira programirano u Saboru. Ali evo i ovo što je sad elaborirao gospodin Dujmović, a ja sam više puta govorio, ali nikad dovoljno kako smo marginalizirani, neprekidno istraživački tvrdim i dokazujem da nikada ni u prvoj ni u drugoj Jugoslaviji četništvo i Orjuna nisu bili toliko snažno penetrirani i organizirani od vrha do dna unutar institucijske strukture u Hrvatskoj. Kako u državnoj strukturi, tako kad gledamo i nekako privatno gospodarstvo ili kad gledamo civilno društvo. Tako da je, kažem, ova knjiga samo jedna od logičnih posljedica. Vidjeli ste što govori gospodin Plenković. Dakle, on već prijeti da će se ta koalicija i dalje nastaviti. Međutim, ako smo u prvoj Jugoslaviji i drugoj morali to trpjeti jer se zaista ubijalo, zatvaralo i vršilo najgori oblici fizičkog nasilja, danas bi bila katastrofa i veleizdaja naraštaja. Dakle, naraštaj koji je bio herojski i stvorio samostalnu Hrvatsku državu, ako na sljedećoj seriji izbora dopusti da se ovakvo rasturanje Hrvatske države i društva i zajedništva nastavi, onda se zaista možemo smatrati veleizdajničkim naraštajem. Ajmo sad vidjeti, gospođa Matković, naš Igor Petrović i drugi su listali tu knjigu. Ona je, pripremili smo i neke eto, isječke, pa eto da vidimo prvi takav isječak, da ljudi vide na tim primjerima o čemu se radi. Prema pregledu događaja obavještajne uprave glavnog stožera Oružanih snaga Hrvatske za 6. avgust, potpuno je onesposobljen neprijateljev sistem veze, a samim tim i sistem komandovanja na svim nivoima, što je dovelo do haosa unutar preostalih jedinica razbijene SVK-a. Organizovana odbrana više nije postojala osim u planinskom delu šireg područja Srba, a mogućnost organizovanja odbrane na Baniji i Kordunu znatno je smanjena zbog velikog pritiska izbjeglog civilnog stanovništva koje se kreće prema granici sa Bosnom. Ne postoje realni uslovi za uvođenje svežih snaga iz Vojske Republike Srpske, kako zbog minimalnih mogućnosti manevra i malih snaga u rezervi, tako i zbog otežanog kretanja sa obraćajnicama. Komanda 39. korpusa najavila je početak izvlačenja svojih snaga. Počeli su pregovori o predaji 21. korpusa sa izaslanicima Hrvatske vojske iz Karlovca. Jedinice vojne policije 39. korpusa ne mogu da odvoje vojsku od civila jer u kolonama izbjeglica ima i veliki broj vojnih obveznika. Evakuaciju civila otežava nedostatak goriva. U Banja Luci je organizovano prikupljanje dobrovoljaca za odlazak na područje Kostajnice i Dubice, ali odazvalo se samo oko 40 ljudi. Glavna aktivnost zbornog područja Split sastojala se u pretraživanju i čišćenju oslobođenih područja. Uspostavljena je kontrola nad Dobrovcem, Škabrnjom i Kistanjem. Također, 6. avgusta, Tuđman, Gojko Šušak i Mate Granić obišli su Knin i Drniš. Oslobođenih područja u navodnim znacima, znači sve kontra i to sve plaća Hrvatska. Da, ali naglašavam, dakle, knjiga nema nikakvu strukovnu vrijednost, ona je pripremljena kao propagandni uradak u hibridnom ratu za promociju srpskog sveta i zapravo služi daljnoj okupaciji Hrvatske i opravdavanju, naravno, srbijanske agresije, izjednačavanju zločina i žrtava s time da, već ste i sami rekli, dakle, da već stvar nagije time da je zapravo Hrvatska bila glavni kreator cijelog rata koji se događao, kako oni kažu, iako je bila potpuno neoružana, tako da je to potpuna ludost. Ali moć ispiranja mozga sa ovakvom produkcijom koja je sustavno i neprekidno se širi, ona je iznimno, iznimno moćna. Ali naglašavam, dakle, ako smo morali u dvije Jugoslavije pod terorom to trpjeti, važno je osvijestiti da to sada ne moramo trpiti i da na sljedećoj seriji izbora imamo obvezu i zbog žrtava iz Domovinskog rata i herojskog doba, dakle, nikako ne dopustiti da se ponovi ovakva vlast, jer što je rekao i gospodin Dujmović,
nije to teško zaključiti. Svako može ko se imalo otvori oči, može zaključiti dakle, da ako još jedan mandat se nastavi ovakva vlast u Hrvatskoj, tada Hrvatske zaista više neće biti. Ono što je zanimljivo, to je da je recimo, kako je došlo do te suradnje, pa sam malo kopao. Znači, ovaj pamflet je opet i opskrbljen na neki način zahvaljujući hrvatskim novcima, jer je takozvan arhiv Srba u Hrvatskoj, to je arhiv koji kontrolira Pupovčev SNV, još 2019. godine potpisao ugovor o suradnji s takozvanim institutom za savremenu istoriju u Beogradu. Suradnik tog instituta je upravo Kosta Nikolić. Dakle, ova knjiga je nastala temeljem ugovora koji je Pupovac sa tim Beogradskim institutom, kako bi lažno prikazivao tko je agresor, a ko žrtva, potpisao još 2019. godine. Mada evo, tu u predgovoru piše ta, možda ljudi ne čitaju predgovor, ali tu i piše. Dakle, ova monografija je deo projekta, i sad to piše na engleskom, dakle, multietnička država i nacionalni identitet, srbijansko iskustvo u 20. stoljeću. Dakle, ovo je dio projekta, to piše tu samo u par redaka, dakle, već je izdata serija knjiga, produkcije i tako dalje, a biti će još, i to se ovdje otvoreno najavlja. Idemo sad do Zadra, gdje uživo pozdravljamo gospodina Ivicu Marijačića, koji u novom broju Hrvatskog tjednika donosi ponešto i na ovu temu, ali jedna od ključnih tema je sporan udžbenik. Zapravo HT ga naziva Pupovčevim udžbenikom, u kojem su izjednačeni ubijeni hrvatski redarstvenik Josip Jović i srpski terorist i četnik Rajko Vukadinović. Gospodine Marijačiću, dobra vam večer. Dobar večer, hvala lijepa na pozivu. Pozdrav gledateljima, vašem gostu doktoru Jurčeviću i svima vama. Hvala na pozivu još jednom. Evo, vi ste završili novi broj Hrvatskog tjednika. Jedna od glavnih tema odnosi se na taj famozni udžbenik. Možete li nam reći, udžbenik, mislim, zašto je povijest važna? Zašto je za neke važna i što ste vi ovdje razotkrili? Dakle, mi nosiva tema sutrašnjeg hrvatskog tjednika, novog broja hrvatskog tjednika je top infiltraciji jugoslavenstva i četništva u Hrvatskoj. Dakle, ono što su već vaši gosti rekli, kulminira zapravo politika srpskog sveta u Hrvatskoj i ona se manifestira gotovo u svim društvenim segmentima. Mi smo već i na naslovnici naveli nekoliko, dakle, na estradi, u nakladništvu, u školstvu i u svim ostalim društvenim porama. Konkretno, riječ je o već razotkrivenom udžbeniku, gimnazijskom udžbeniku Zašto je povijest važna za četvrti razred, trojice autora Hajdarovića, Ristića i Torbice, o kojemu je javnost u prošla dva tjedna prilično dosta toga doznala. O faktografskim pogreškama i konceptualnim promašajima, zbog čega je uostalom i poučen. Ono što nije dovoljno naglašeno ili uopće što je prešućeno, možda čak i nesvjesno, a možda i svjesno dijelom, jedan od najvećih pamfleta koji je u tom udžbeniku, a to je opis akcije Krvavi Uskrs 31. ožujka 1991. godine, kada su hrvatske redarstvene snage reagirale na Balvan revoluciju i oružanu pobunu četničkih postrojbi na Plitvicama. Mi u sutrašnjem broju, dakle, objavljujemo tekst doktorice Janje Sekule. Ona je povjesničarka u Hrvatskom dokumentacijskom memorijalnom centru Domovinskog rata u Zagrebu i sama navodi da je to jedan od najvećih promašaja toga udžbenika. U tekstu ste doslovce na isti tretman imaju hrvatski poginuli policajac Josip Jović i, kako oni kažu, krajinski srpski milicajac Rajko Vukadinović.
on, taj Rajko Vukadinović je poginuo i po nekim iskazima, kako piše doktorica Sekula, naših sudionika te akcije, nije se htio predati na zahtjev hrvatskih redarstvenika, nastavio je pucati i vrlo vjerojatno je i ubojica Josipa Jovića. I sada, dakle, na 30 godina poslije, 30 i nešto godina poslije, pojavljuju se trojica autora, trojica povjesničara, gimnazijskog udžbenika, koji u svome udžbeniku pišu i objavljuju da je riječ o sukobu dviju, dakle oni uopće ne favoriziraju, ne samo da ne favoriziraju hrvatsku stranu, nego niti je predstavljaju kao jedinu legalnu stranu u tom konfliktu. Oni ravnopravno opisuju hrvatsku i srpsku stranu u najmanju ruku kao da su dva plemena negdje na nekom u borbi za nekakav životni prostor. Dakle, to ne objašnjavaju da je to nelegalna tvorevina ta Ukrajina, ne objašnjavaju da su to nelegalne paravojne skupine, niti objašnjavaju da je kod tog ubojice, vjerojatno ubojice Josipa Jovića, da je pronađena šubara i četnička kokarda. To je nešto zapravo s čime se šalje učenicima poruka da je riječ o građanskom ratu, da su obje strane bile legalne u tom sukobu i što je samo po sebi strašno zapravo skandalozno i pravo je pitanje. Zapravo ja mislim da nemam naravno dokaz za to, ali sam uvjeren da su oni to svjesni. Znaju oni koja strana bila na kojoj moralnoj, vojnoj, političkoj poziciji u tom sukobu. Znaju oni koji je bio Josip Jović i koji je bio zapravo taj Rajko Vukadinović. Ali mislim da su oni svjesno u skladu sa svojom ideološkom obsesijom projugoslavenskom, mislim na autore, da su oni svjesno tako to i plasirali, taj prikaz te operacije, kao što su i druge dijelove udžbenika koji su skandalozni. Ali ovo je zaista jedan od skandaloznijih dijelova. Dakle, to je gotovo ljudi u običnom svijetu, čovjeku, najobičnijem živućem svjedoku, dakle, a takvih još pola stanovništva u Hrvatskoj, je nevjerojatno da nakon 33 godine da se javlja netko koji sudjeluje, koji je izravno u hrvatskom obrazovnom sustavu, i autori su, koliko sam vidio, i povijesni profesori u svojim školama, da netko se usudi, da ima netko hrabrosti napisati takvu laž, što znači da je njihov animozitet prema Hrvatskoj državi nadjačao njihovu profesorsku i znanstveničku potrebu za objektivnošću, što je skandalozno i sramotno i pravo je pitanje kako je uopće mogao, zašto su napisali takav udžbenik, nego kako je takav udžbenik uopće prošao recenzije. Eto, i kako je dospio u hrvatske škole, i ne bilo koje škole, nego u gimnaziju. Gospodine Barjačiću, hvala vam lijepa na javljanju. Pozivamo gledatelje i čitatelje Hrvatskog tjednika i gledatelje Bujice da sutra eto na kioscima vide i mnogo više od onog što su imali prilike čuti danas. Hvala vam lijepa na javljanju, još ćemo vas uključiti. Evo, ovo je zanimljivo pitanje koje postavlja. Kako je to uopće moguće? Nek nam odgovori profesor Jurčević. Evo, vi ste vjerojatno zaboravili, ali ja nisam, da je prije jedno 15-16 mjeseci u jednoj Bujici, zapravo vi ste potaknuli tu temu, jer smo nekoliko primjera iz tog skandaloznog udžbenika koji je inače prihvaćen, prošao recenziju jednoglasno, ali sve je skandalozno i zastrašujuće. To je mene potaknulo tada da napravim jednu znanstvenu analizu i prije 14 mjeseci u listopadu tu analizu sa svim detaljima sam poslao ministru Fuchsu preko jednog zajedničkog prijatelja, očekujući da će jedan takav skandal, da mu je valjda promaknuo, da će reagirati. I nisam to htio dalje javno širiti. Međutim, kako su prolazili mjeseci, dobio sam povratnu informaciju od tog prijatelja da jednostavno to neće se učiniti.
Onda smo početkom ožujka jednu cijelu povijesne istine kod Dojmovića o tome posvetili, međutim opet nije bilo ništa. I na koncu sada u 12. mjesecu je povučen taj udžbenik, ali motiv za povlačenje tog udžbenika jesu izbori koji dolaze, jer uskoro će izaći znanstveni članak na temelju te analize koju sam napravio, gdje će sve biti potpuno jasno. Dakle, i ova cijela igra koja se sada događa, zapravo bavimo se autorima koji uopće nisu nimalo odgovorni, jer autori u demokratskoj Hrvatskoj mogu pisati što god hoće, ali odgovornost za taj udžbenik snosi isključivo struktura vlasti koja je to dobila, to znači ministarstvo i ministar. I ova cijela igra sada se fokusira na ili detalje nekakve, ili na autore, a zapravo se onda pokušava legendirati ministra koji je povukao taj udžbenik. Dakle, nije ga htio povući prije 14 mjeseci kad je dobio detaljnu analizu, a uskoro će se vidjeti, dakle, i šira javnost. Nego tek na pritisak javnosti. I sad ta igra, dakle, se okreće protiv autora, što, dakle, nema nikakvog temelja, jer autori mogu pisati svojim novcem što god hoće, kao što vidimo ovdje pišu i sa... Ali ne državnim i protiv države. Ali to je zanimljivo i znakovito. Znači, jednoglasno je prihvaćen taj skandalozni udžbenik, a vidit ćete iz tog članka znanstvenog sve detalje o tome. I isti ministar, isto ministarstvo i zapravo ista struktura je taj udžbenik povukla isključivo zbog sljedećih izbora koje dolaze, da bi sebe legendirali kao zaslužnike, jel, što su eto povukli taj udžbenik koji su odobrili. Ajmo sad pred kraj misli vidjeti još jedan ulomak. Rečenica, dakle, ova knjiga je još veoma dobra u odnosu na to što piše udžbenik. Ma nemojte. Strašno. Znači, ne znaš je li gori Fuchs ili Nina Obuljen. Ali ajmo, najgori Plenković. Ajmo sad vidjeti još jedan ulomak, pa će gospodin profesor koji je bio i ekspertni svjedok u Hagu nešto zanimljivo za kraj objasniti. Dani posle. Stara izreka kaže da pobjednik piše istoriju. Ali ono što je važnije jeste da pobjednik kreira novu mitologiju koja opravdava događaje iz neposredne prošlosti. U savremenoj Hrvatskoj dominantan je narativ prema kojem je operacija Oluja bila bitka svih bitaka, koja je srušila mit o srpskoj vojnoj nadmoći i nepobedivosti. Uporedo s tim kreiran je mit o snazi hrvatskog oružja i o domovinskom ratu kao mestu i datumu rođenja Hrvatske. Odnosno, utemeljena je ideologija državnog kreacionizma. Ta ideologija je nezavisno od stvarnih događaja i činjenica stvorila sećanja i emocije koji su preoblikovali savremeni identitet u Hrvatskoj. Na sljedećim stranama opisat ćemo ponašanje hrvatskih vojnika i policijskih snaga posle završetka operacije Oluja. Taj period obeležio je dosljedno sproveden obračun s malobrojnim preostalim Srbima i sistematsko uništavanje njihove imovine. U knjizi 91. i velikosrpskih zločina i svega onoga što je započelo rat uopće nema. Ovdje vidimo domovinski rat mit, malim slovom, krajina negdje drugdje velikim. I to je ona poanta o kojoj smo govorili na početku. Dakle, Hrvatska je nastala na zločinu po njima, a ono što je čudno i zapravo nevjerojatno, to Hrvati plaćaju. Ali, gospodine profesore, rekao sam, bili ste u Hagu ekspertni svjedok. Knjiga završava izdvojenim mišljenjem iz presude generalu i drugima Anti Gotovini, Markaču. Dakle, nije riječ o onim tezama zbog kojih su ljudi, naravno, oslobođeni, nego je izdvojeno mišljenje suca koji je htio da oni budu osuđeni. Sad nećemo u njegovu povijest i to kako je simpatizirao Miloševića, kako je bio povezan sa Đanijem de Michelisom i koruptivnim radnjama vezanim na Beograd, ali pa to je skandalozno. Pa za ovakvu knjigu potpuno očekivano. Dakle, ona je pamflet, propagandni uradak koji je iz određenog broja knjiga izvlačio, a to je potpuno neznanstveno, izvlačio ono što mu odgovara da bi postigao zadani cilj. Takav konstruktivizam, nažalost, prečest je u Hrvatskoj, ne samo autorima iz Srbije, nego sveučilišnim profesorima, institutima i tako dalje u Hrvatskoj.
Prema tome, ne treba čuditi ovo. Razumljivo da ih je ogorčila oslobađajuća presuda generalima Gotovini i Markaču, da je ona jedva došla do nje. Sjetimo se samo kakva je bila prvostupanjska presuda i da je jedan od medija iz najjače kuće pripremio i objavio u večernjem izdanju da je zabijen posljednji čavao u ovoj pravomoćnoj presudi, očekujući da će ona biti jednaka kao i prvostupanjska, da je posljednji čavao zabijen u zapravo Tuđmanovo nedjelo. A vlasnik tog medija, profesore, je tada bio Nino Pavić. Čovjek koji je lansirao frakturu Serdarević. Evo da izreklamiramo frakturu. Dakle, Serdarević je bio vrlo blizak Nini Paviću, velikom, stotinomilijunski dužnom poreza, a on je već imao naslovnicu, sad više nije on tamo, dakle, gotovo da likuje nad tobože osuđenim Gotovinom, što se normalno po pravdi i Bogu dogodilo nije. Tako je, razumljivo je to ogorčenje na Oluju, jer ona je zaista vrhunac veličanstvenih osloboditeljskih operacija koje su trajale gotovo godinu dana prije i na prostoru Bosne i Hercegovine, tako da je onih nekoliko dana Oluje bilo veličanstveno. Ali kad se radi o ovome što se događalo nakon Oluje, prešućuje se da su i to je danas jasno po dokumentima, i to srbijanskog porijekla, da su upravo na prostoru Grubora, Varivoda i drugih oslobođenih područja ostale specijalne postrojbe srbijanske vojske, da su čak u rujnu pokušali operaciju Vaganj, koji opet naše redarstvene i vojne snage su je spriječile. Međutim, ta operacija je prešućivana da bi se mogla plasirati ovaj narativ Grubor i Varivode. I ta da bi se mogla zajedno s Pupovcem tamo polagati vijenci. Da, da. Hvala vam lijepa, profesore. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bila je još jedna zanimljiva, vjerujem, bujica. Imali smo tri značajna sugovornika, raskrinkali jednu veliku temu. Zapravo tek smo je otvorili, nastavljamo dalje, imamo još zanimljivih tema, posebno izdanje Bujice u petak. U svakom slučaju ostanite dalje, gledajte Bujicu, gledajte Hrvatske povijesne istine, gledajte Dujmovića, gledajte Martinovića, gledajte program Z1 i partnerskih televizija. Doviđenja.